Bio je 18. svibnja 2023. godine i Fun Yung Tao se penjao prema vrhu Mount Everesta kada je donio odluku koja će ga proganjati do kraja života. Na 27.900 stopa nadmorske visine, na jednom od najopasnijih mjesta na zemlji, Fun je naišao na nešto što ga je natjeralo da donese nemogući izbor. Spasiti nepoznatu ženu koju nije poznavao, a koja je ostala zarobljena u zoni smrti, ili nastaviti prema vrhu za koji je platio desetke tisuća dolara. Ono što je on učinio šokirat će vas, ali ono što je ona učinila izazvalo je kontroverzu koja je podijelila Kinu, generirala 300 milijuna pregleda na društvenim mrežama i otkrila nešto duboko uznemirujuće o modernom alpinizmu. Od naknada za spašavanje do javnog ogorčenja, danas ću obraditi neke od najkontroverznijih priča o spašavanju u povijesti Everesta. Dobrodošli u Extreme. Prije nego što počnem, dopustite mi da vam postavim jedno pitanje. Što biste učinili da vam je neko spasio život na 28.000 stopa? Kad bi stranci napustili svoje snove i riskirali smrt kako bi vaše onesviješteno tijelo odnijeli na sigurno, odgovor se čini očitim, zar ne? Ali što ako vam kažem da priča Lea Chunyinga ne završava tako? Upoznajte Lea Chunyinga. Sa 50 godina ovaj bankarski službenik iz provincije Hunan bio je živi dokaz da ne morate biti dijete iz bogate obitelji da biste slijedili snove o Everestu. Leo je zarađivao samo 100.000 jena godišnje, što je otprilike 14.000 dolara. Da biste to bolje shvatili, potrošila je 4 godišnje plaće na ovu ekspediciju. 4 godine sjedenja za stolom, obrade zajmova, suočavanja s teškim klijentima, sve to dok je sanjala da stoji na vrhu svijeta. Leo nije bio neki izvan forme uredski radnik s iluzijama o veličini. Ona je bila iskusna trkačica na duge staze, koja je naporno trenirala za ovaj trenutak. Čak se pridružila istom planinarskom timu iz Hunana, kao i ostali penjači iz svoje pokrajine, iako je morala žestoko pregovarati sa svojim poslodavcem iz državne banke da bi dobila samo 20 slobodnih dana. 20 dana za uspon na planinu za koju obično treba 2 mjeseca. Ali Leo nije mogla priuštiti 2 mjeseca odsustva s posla. Dakle, kao i mnogi moderni penjači s ograničenim vremenom, unajmila je helikopter koji ju je izravno iz Katmandua prebacio u bazni kamp Everesta, preskočivši sporo pješačenje kroz dolinu Khumbu. Ovo je bio ogroman rizik. Obično uspon na Everest traje gotovo 2 mjeseca, ne zato što je udaljenost toliko velika, već zato što penjači moraju provesti tjedne, polako se aklimatizirajući, pomažući svojim tijelima da se prilagode rjeđem zraku i opasno niskim razinama kisika. Ako požurite, možete razviti smrtonosna stanja poput visinskog cerebralnog ili plućnog edema. Jednostavno rečeno, vaš mozak ili pluća ispune se tekućinom i umirete. Bio je to ogroman rizik, čak i za nekoga tako fizički spremnog kao što je Leo. Preskakanje pravilne aklimatizacije je izuzetno opasno i Leo je to znao, ali je bio odlučan. I 18. svibnja 2023 uspjela je. Ova bankovna službenica iz srednje klase, koja vjerojatno nikada nije sanjala o takvim visinama u mladosti, upravo je stajala na vrhu svijeta. Nekoliko veličanstvenih minuta. Leo Chunying nalaziva se više od bilo koje druge osobe na zemlji. Ali evo u čemu je stvar s Everestom. Vrh je samo pola puta, a većina ljudi umire na povratku. Mala digresija u ovom kaosu. Ako želite biti dio ekstremne zajednice, dobite rani pristup našim videima i ekskluzivnim anketama. Pridružite nam se na Patreonu. Leoin silazak započeo je sasvim normalno. Imala je svog vodiča, šerpu, Lakpu Pembu, koji je predvodio. Imala je kisik, imala je odgovarajuću opremu, ali onda je nešto pošlo po zlu. Njezina ekspedicijska tvrtka kasnije će to nazvati problemom u komunikaciji, što je korporativni način da se kaže da je neko toliko zabrljao da o tome ne žele govoriti, što je već dovoljno zbunjujuće, ali što god da se dogodilo, rezultat je bio katastrofalan. Na otprilike 8500 metara, Leo se našla potpuno sama u zoni smrti. U planinarskim terminima to je zapravo smrtna presuda. Leinu kisiku je ponestajalo. Ruke su joj postajale crne od ozeblina, što je znak da joj tijelo gasi nebitne funkcije, kako bi održalo vitalne organe na životu. I nekoliko sati nakon što ju je njezin vodič napustio, srušila se u nesvijest u snijegu. Tada ju je pronašao Fan Jiang Tao. Sada je Fan bio samo još jedan kineski penjač koji je pokušavao osvojiti vrh, kada je njegova čeona svjetiljka osvijetlila nešto što mu je sledilo krv u žilama. Žena, lice prekriveno ledom, jedna ruka gotovo potpuno crna od ozeblina, ležala je nepomično u snijegu. Pokušajte zamisliti kako se osjećao kad je pronašao nekoga takvog na 8500 metara visine.
Već ste iscrpljeni nakon 10 do 12 sati penjanja. Vaše vlastito tijelo se gasi zbog visine. Satima ste udaljeni od ostvarenja vlastitih snova o vrhu, a naiđete na ono što izgleda kao smrznuti leš koje bi još moglo biti živo. Većina penjača bi nastavila dalje. Zapravo, druge ekipe su vjerojatno već prošle pokraj Lea bez zaustavljanja. Ali Fun je donio odluku koja će da kasnije puno koštati. Odustao je od pokušaja osvajanja vrha kako bi spasio Lea. Fan je zajedno sa svojim šerpom Lakpom Gilom pokušao živjeti Leo. Provjeravali su znakove života, dijelili s njom svoj kisik i pokušavali je natjerati da reagira. Kad je ostala bez svijesti, suočili su se s nemogućim izborom. Ostaviti je da umre ili pokušati je nositi niz planinu. Odlučili su je nositi. Sljedeća 2 sata Fan i Lakpa pokušavali su vući Leino onesvješteno tijelo niz planinu. Ali zapamtite, na toj nadmorskoj visini nošenje mrtvog tereta je gotovo nemoguće. Nakon što su je pomaknuli samo oko 150 metara, što otprilike kao 2 gradska bloka, bili su potpuno iscrpljeni. Ne mogu zamisliti koliko je to moralo biti zastrašujuće za Funa, shvativši da bi njegov herojski čin mogao ubiti sve troje. Tada su naišli na Shia Ruxianga, još jednog kineskog penjača koji se penjao prema vrhu sa svojim šerpom Pem Chirijem. Xie se suočio s istim nemogućim izborom kao i Fan. Odustati od svojih snova o vrhu kako bi pomogao spasiti umiruću ženu ili nastaviti penjanje prema svom cilju. Ali Xie je donio svoju odluku uz jednu ključnu razliku. Shvativši koliko je situacija ozbiljna, Shia je dao Pem ponudu. Ako pomogne u spašavanju, Xie je obećao nagradu od $10,000, očekujući da će Leu ili njezina ekspedicija to kasnije nadoknaditi. $10,000 je standardna naknada za spašavanje na velikoj nadmorskoj visini na Everestu. I to ima savršenog smisla kada shvatite što je sve uključeno. Na toj visini svako spašavanje je potencijalna smrtna presuda za spasitelje. Oni riskiraju svoje živote, troše dragocjeni kisik i odustaju od vlastitih penjačkih ciljeva za koje su mjesecima i uz ogromne troškove pripremale. Pem Chiri, šerpa, isprva je odbio. Znao je koliko je to opasno, ali kada je Shia obećao honorar od $10,000, novac koji za većinu šerpa predstavlja mjesece prihoda, pristao je pomoći. Uslijedilo je 6 sati najzahtjevnijeg fizičkog spašavanja koje se može zamisliti. Umjesto da nastave prema vrhu, Shia i Pem pridružili su se Funu i Lakpi. Zajedno su 4 muškaraca pokrenula potpunu akciju spašavanja. Zamotali su Leua u podlogu za spavanje kako bi spriječili daljnji gubitak topline. Pem ju je nosio na leđima kad god je to bilo moguće, dok su Fung i Shia naizmjenično podizali njezine noge kako bi potaknuli cirkulaciju krvi. Dijelili su s njom svoj kisik. Svakih nekoliko minuta zaustavljali su se kako bi provjerili njezine vitalne znakove i prilagodili njezin položaj. Fizički napor morao je biti nevjerojatan. Nositi osobu tešku 55 kg na leđima dok se spuštaš niz zaleđene padine na nadmorskoj visini gdje svaki korak izgleda kao da trčiš maraton. Noge ti se tresu od iscrpljenosti. Pluća ti gore od rijetkog zraka, a znaš da bi jedan pogrešan korak mogao sve vas poslati u pad od nekoliko tisuća stopa do smrti. Ali nekako, protiv svih izgleda, uspjeli su. 4 muškaraca nosila su Leovo onesvješteno tijelo sve do kampa 4, gdje su drugi šerpe mogli pružiti hitnu medicinsku pomoć. Leo je proveo dane oporavljajući se u baznom kampu. Liječenje joj je spasilo život. Na kraju je avionom prebačena natrag u Kinu, zdrava i čitava, spremna da se vrati svojoj obitelji. Tada je počela prava noćna mora. Kada je Pem Chiri zatražio obećanih $10,000 za spašavanje, Leov odgovor ga je šokirao. Rekla je da si može priuštiti platiti samo $4,000, uzmi ili ostavi. Fan je bio potpuno bijesan. Ono što je rekla me naljutilo, kasnije je rekao novinarima u intervjuu. Rekao sam joj, ako je to tvoj stav, ne želim ni cent od tebe. Ne trebaš mi davati nikakav novac. Pripremao sam se 40 dana za uspon na Everest. Potrošio 400,000 jena, a na kraju sam i troškove spašavanja platio ja. Ona je i dalje govorila da si to ne može priuštiti. Što drugo mogu reći? Objasnio je Fan. I Shie su na kraju svaki dali po $5,000 iz vlastitog džepa, kako bi platili punih $10,000 za spasilačku naknadu Pamu Chiriju šerpi. Kada je priča procurila na kineskim društvenim mrežama, reakcija je bila burna. U roku od nekoliko dana, objave o Leovom ponašanju pregledane su više od 300 milijuna puta na Weibu. Kineska javnost bila je apsolutno bijesna. Negativna reakcija je postala toliko intenzivna da je Leo zapravo bio izvrijeđan i otjeran s interneta.
Ljudi su pronašli njezine osobne podatke. Nazivali su je nezahvalnom i sebičnom. Bijes je bio toliko snažan da su čak i Fun i Xie na kraju zamolili ljude da prestanu napadati je na internetu. Spasiti je bio je naš izbor, a izraziti zahvalnost njezin je izbor. To su dvije odvojene stvari, rekao je Xie pokušavajući smiriti situaciju. Mi nismo ona i ne razumijemo što je osjećala. Pokažimo samo toleranciju. Kasnije je dodao da ga je duboko uznemirio susret gospođice Leo s internetskim zlostavljanjem. Fan je također progovorio. Spasili smo je pa se nadamo da može nastaviti dobro živjeti, rekao je. Trebali bismo zaustaviti internetske napade i ponižavanje. Na kraju, pod velikim pritiskom javnosti, K2 Alpine je vratio Funu i Xieu cijeli iznos od $10,000 koji su već platili šerpi za spašavanje. Ali tada je šteta već bila učinjena. Leova priča postala je simbol svega što nije u redu sa modernim penjenjem na Everest. Planina na kojoj ljudi troše $100,000 na vlastite avanture, ali ne žele platiti ni onima koji riskiraju svoje živote da bi ih spasili. A evo što ovu priču čini još složenijom. Leo nije bio bogati penjač. Potrošila je ekvivalent od $56,000, 4 godine svoje plaće, samo da bi stajala na padinama Everesta. Štedio je godinama da bi to ostvario. Kad je došlo do naknade za spašavanje od $10,000, Leu je inzistirala da si može priuštiti samo 4.000 i ponudila je taj iznos. Na kraju nisu Leu, već njezina ekspedicijska tvrtka K2 Alpine nadoknadili spasiteljima nakon javnog negodovanja. Mnogima nije bilo važno je li Leu bila bez novca ili samo tvrdoglava. Priča je postala simbol nezahvalnosti na vrhu svijeta. Ali ako mislite da je priča o Leu šokantna, pričekajte dok ne čujete što se još dogodilo na Everestu istog tog dana. Jer dok su Fun Jung-tao i njegov tim riskirali sve kako bi spasili Leu Chun-ying, još jedna drama života ili smrti odvijala se samo nekoliko stotina stopa niže. Upoznajte Ravichandrana Taromalingama. Ovo nije bio neki vikend ratnik koji je odlučio pokušati osvojiti Everest iz hira. Ravichandran je bio legenda u malezijskim planinarskim krugovima. On je već više puta osvojio Everest. Prvi put 2006. godine, postavši prvi malezijski solo penjač koji je stigao do vrha, a ponovno 2007. godine. U usponu koji ga je gotovo stajao života. Izgubio je 8 prstiju zbog ozeblina na povratku. Većina ljudi bi odustala. Ali Ravichandran se vratio, izazavši Everest po 3. put 2022. godine, penjući se s protezama. Ovo je čovjek koji je prošao kroz pakao na planini i stalno se vraćao po još. Do svibnja 2023. godine Ravichandran više nije bio samo penjač. Bio je instruktor planinarenja koji je vodio vlastitu akademiju, obučavajući novu generaciju malezijskih penjača. Na njegovoj razini iskustva, unajmljivanje vodiča nije bilo zbog potrebe za pomoći, već zbog poštivanja propisa i dodatne podrške. Ovo je trebao biti samo još jedan vrh u njegovoj kolekciji, ali zona smrti ne mari za vaš životopis. Dana 18. svibnja 2023. Ravichandran je zapravo uspio. Dosegnuo je vrh. 4. pobjeda. Ali u planinarenju postoji izreka. Doći do vrha je opcionalno, ali se spustiti je obavezno. I upravo se pri spuštanju sve katastrofalno pogoršalo. Na otprilike 8200 metara Ravichandranu je ponestalo kisika. Sada dopustite da objasnim što to znači. Iznad 8000 metara, u zoni smrti, ima samo 1/3 kisika koji je vašem tijelu potreban za funkcioniranje. Svaka stanica počinje otkazivati. Vaša krv postaje gusta poput sirupa. Vaš mozak, lišen kisika, prestaje pravilno raditi. Čak i s dodatnim kisikom, samo najspremniji penjači mogu preživjeti nekoliko sati. Bez njega, ako niste pripremljeni, imate samo nekoliko minuta. Ravichandran nije penjao sam. Imao je šerpu kao vodiča i komercijalni tim koji ga je podržavao. Ali na ovim visinama penjači i vodiči često se razdvoje, bilo zbog zbunjenosti, iscrpljenosti ili očajničke potrage za dodatnim kisikom. Dovoljno je samo nekoliko minuta ili kratka udaljenost na užetu da se iznenada nađeš potpuno sam. Je li ga njegov pomoćni tim napustio, odvojio se od njega u mraku ili su jednostavno bili predaleko da bi pomogli? Kasnije je postalo predmet rasprave. Sve što sigurno znamo jest da se 18. svibnja 2023. čovjek koji je više puta stajao na vrhu svijeta sada držao za uže, sam, bez kisika i na samrti. Ostali penjački timovi su prolazili pokraj njega, pažljivo ga zaobilazeći na oštrom dnevnom svjetlu. U zoni smrti, zaustavljanje kako bi se nekome pomoglo, često znači riskirati i vlastiti život. To nije okrutnost, već jednostavno pitanje preživljavanja. I Ravichandran je to sigurno znao.
Ipak, mogu samo zamisliti užas koji je Ravichandran morao osjećati gledajući kako penjači prolaze pored njega svake minute, sve bliže smrti. Tada ga je 30-godišnji Gelje Sherpa ugledao i donio odluku koja će zauvijek promijeniti njihove živote. Gelje je vodio kineskog klijenta prema vrhu, posao na kojem je mogao zaraditi više novca nego što većina Nepalaca zaradi u godinu dana. Ali ono što je vidio, natjeralo ga je da se odmah zaustavi. Penjač je visio s fiksnog užeta, tresući se toliko snažno da je izgledalo kao da ima napadaj. Klasični znakovi terminalne hipotermije i visinske bolesti. Sada dopustite mi da objasnim nešto o nepisanim pravilima Everesta. U zoni smrti brutalna stvarnost je ovakva. Nemoj postati još jedna žrtva. Ako netko umire na toj visini, pokušaj da ga spasiš, obično znači da i ti umireš. Ali Gelji je učinio nešto što je prkosilo svakom instinktu za preživljavanje koji je usađen u ljudsko tijelo. Okrenuo se svom kineskom klijentu, nekome tko je platio $10,000, trenirao mjesecima, možda godinama za taj trenutak i uvjerio ga da odustane od pokušaja osvajanja vrha, tek tako. San je gotov, novac je nestao. Sve to kako bi pomogao spasiti potpunog stranca kojemu možda već nije bilo spasa i koji nije mogao govoriti. Što se dogodilo nakon toga zabilježeno je na snimci i kad sam prvi put vidio tu snimku nisam mogao vjerovati što gledam. Gelje je omotao onesvještenog Ravichandrana u svoju prostirku za spavanje. Zatim je podigao ovog odraslog muškarca na leđa i započeo ono što će stručnjaci kasnije nazvati jednom od fizički najnemogućih spašavanja ikad pokušanim na Everestu. Sljedećih 6 sati Gelje nosio Ravichandrana niz planinu. Nije mu pomagao hodati, nije ga vukao, nosio ga je, kao ljudski ruksak, na 8200 metara visine. Dopustite da vam to približim. Zamislite da nosite odraslog muškarca na leđima niz stepenice, kao da silazite 65 katova. Sada zamislite da su te stepenice prekrivene ledom, nagnute pod kutom od 45 stupnjeva s provalijom od 300 metara s obje strane. Sada zamislite da to radite dok vas netko guši, jer upravo tako se osjeća nedostatak kisika. Sada zamislite da to radite po takvoj hladnoći da izložena koža smrzne za nekoliko minuta. I to je puno više nego kao da silazite 65 katova stepenicama. Ima 1000 stopa. Snimka prikazuje Geljeve noge kako se nekontrolirano tresu od iscrpljenosti. Možete ga vidjeti kako staje svakih nekoliko koraka, hvata zrak kroz svoju masku za kisik, a njegovo tijelo vrišti da stane. Drugi šerpe, poput Nagima Tašija šerpe, na kraju su se pridružili izmjenjujući se u nošenju Ravichandrana, dijeleći svoj dragocjeni kisik kako bi ga održali na životu, vukući ga kroz snijeg kad ga više nisu mogli podići. 1900 stopa. Toliko je Gelji nosio drugog čovjeka kroz zonu smrti. Nepalski odjel za turizam kasnije bi ovu spasivačku misiju nazvao gotovo nemogućom. Većina ljudi koji kolabiraju na toj nadmorskoj visini postaju trajna obilježja planine. Njihova tijela postaju orijentiri za druge penjače. Sumorni podsjetnici na to što se događa kada Everest pobjedi, ali ne i Ravichandran. Unatoč svemu, doveli su ga do mjesta gdje je helikopter mogao doći po njega. Prebačen je helikopterom u Katmandu na hitno liječenje. Njegov život spasio je Gelje, čiji se čin suosjećanja može opisati samo kao nadljudski. Ravichandran je proveo 2 dana oporavljajući se u bolnici u Katmandu. Odatle je prebačen natrag u Maleziju, zdrav i čitav, spreman vratiti se svojoj obitelji. Njegova priča postala je viralna. Milioni ljudi diljem svijeta gledali su zadivljujući video na kojem Gelje nosi njega. Gledatelji posvuda nazivali su Gelja herojem. I tada je Ravichandran učinio nešto što je šokiralo cijelu planinarsku zajednicu. U svom prvom intervjuu nakon spašavanja, Ravichandran se pojavio na malezijskoj televiziji kako bi ispričao svoju nevjerojatnu priču o preživljavanju. Zahvalio je svojoj ekspedicijskoj tvrtki. Zahvalio je svom osiguranju za spašavanje. Govorio je o svojim predanim partnerima koji su mu spasili život. Ali nikada nije spomenuo Geljevo ime. Nijednom. Tada je Ravichandran objavio na Instagramu: danas sam živ zahvaljujući najboljim i najposvećenijim partnerima 14th Peaks Expedition Company i Global Rescue Insurance. Penjačka zajednica to je odmah primijetila. Viralni video na kojem Gelje nosi Ravichandrana pogledan je milijune puta. Svi su znali tko je pravi heroj. A Ravichandran se ponašao kao da se njegova osiguravajuća tvrtka nekako čarobno pojavila u zoni smrti kako bi ga spustila niz planinu. Žao mi je, ali njegova osiguravajuća tvrtka nikada ne bi mogla doći do zone smrti. Da nije bilo Gelja, ne bi mogao izaći odande do mjesta gdje je ta osiguravajuća tvrtka uskočila. Odgovor je bio brz i brutalan.
Živ si zahvaljujući šerpi, komentirao je jedan čovjek. Zove se Gelje, rekao je drugi. Nadam se da ćeš svu zaradu donirati šerpi koji te spasio, napisao je netko drugi. Ali onda je Ravichandran učinio nešto još gore. Prema Geljevu, Ravichandran ga je blokirao na Instagramu i počeo brisati negativne komentare ljudi koji su ga prozivali zbog njegove nezahvalnosti. Razmislite o tome na trenutak. Čovjek vas nosi onesvještenog niz Mount Everest 6 sati, riskirajući vlastiti život da bi spasio vaš život. A vaš odgovor na to je da ga blokirate na društvenim mrežama i pravite se kao da ne postoji? Iskreno, ne mogu ni zamisliti što je prolazilo po glavi Ravichandranu. Ovdje je netko tko mu je doslovno spasio život, a ponaša se prema njemu kao prema uhodi. Razina nezahvalnosti mi je jednostavno nevjerojatna. Priča je ponovno postala viralna, ali ovaj put je bijes bio usmjeren na Ravichandran. Korisnici društvenih mreža preplavili su njegove objave kritikama. Hashtag Think the Sherpas postao je hit na društvenim mrežama. Planinarska zajednica bila je potpuno zgrožena njegovim ponašanjem. Na kraju, pod ogromnim pritiskom javnosti, Ravichandran je objavio još jednu poruku u kojoj je odao priznanje Geliju i spasilačkom timu. Ali čak i tada naveo je Gelija samo kao još jednog člana pomoćne ekipe, a ne kao čovjeka koji ga je doslovno nosio na leđima do sigurnosti. Sada trebate znati da ovo čak nije bilo ni Gelijevo prvo spašavanje. Tijekom svoje karijere spasio je 55 ljudi na Everestu. Nazvao je spašavanje Ravichandrana najtežim u svom životu. Ali ipak je to učinio bez oklijevanja. A za svoj trud blokirao ga je na Instagramu čovjek kojem je spasio život. I nećete vjerovati Geljevom odgovoru na to. Na pitanje o nezahvalnosti Ravichandrana, Gelje je jednostavno rekao da se nada da se Ravichandran dobro oporavlja. Kad ga je netko na internetu kritizirao što je progovorio, Gelje je ostao ljubazan i susretljiv. Očito mu nije trebala nikakva priznanja, jer je to radio iz dobrote svoga srca. Ima li išta ljudski od toga? Ne mogu ne primijetiti da je priča Ravichandrana simbol nečega toksičnog što se uvlači u moderno planinarenje. Simbol tog stava je da su šerpe samo dio usluge, poput boca s kisikom ili fiksnih užadi. Nisu ljudska bića koja svakodnevno riskiraju svoje živote kako bi bogati klijenti mogli juriti za svojim snovima. Čovjek koji je trebao klečati i zahvaljivati Gelju, umjesto toga ga je tretirao kao da ne postoji. Junak koji se odrekao $1000 i riskirao sve, bio je blokiran na Instagramu, a penjač koji bi umro bez intervencije ponašao se kao da ga je spasila njegova osiguravajuća kuća. Priče o nezahvalnosti, koliko god nevjerojatne bile, otkrivaju pomno skrivenu tajnu o tome koliko je uznemirujuće postalo penjanje na Mount Everest. Planina je toliko komercijalizirana da je mnogi penjači doživljavaju kao vožnju u zabavnom parku, a ne kao životno opasnu avanturu. Oni očekuju da šerpe i drugi penjači nose njihovu opremu, postavljaju im kampove, osiguravaju rute i spašavaju ih kad nešto pođe po zlu, ali ih ne doživljavaju kao stvarne ljude koji zaslužuju poštovanje i zahvalnost. Leo i Ravichandran savršeno predstavljaju ovu kulturu. Imali su dovoljno novca da se popnu na Everest, ali nisu imali dovoljno karaktera da odaju priznanje ljudima koji su im spasili život. A njihovo ponašanje stvara obeshrabrujući učinak koji dovodi buduće penjače u opasnost. Kada priče o spašavanju poput ovih postanu viralne, ljudi 2 puta razmisle prije nego što pomognu drugima na planini. Prava tragedija nije samo to što su Leo i Ravichandran bili nezahvalni. Tragedija je u tome što njihovo ponašanje može obeshrabriti buduća spašavanja, što može dovesti do još više smrti na Everestu. Kada se penjači i šerpe počnu pitati, zašto bih riskirao svoj život da spasim nekoga tko mi neće ni zahvaliti? Planina postaje opasnije mjesto za sve. I to se dogodilo. Izvještavali smo o priči šerpe koji je ostavio svog penjača da umre i ne možemo ga ni kriviti za to. Ali što misliš o ove 2 priče o spašavanju? Trebaju li postojati zakonski zahtjevi za plaćanje spašavanja na velikim visinama? I što ovo govori o budućnosti avanturističkog turizma na najopasnijim planinama svijeta? Javite mi u komentarima. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu. Budite hrabri i živite odvažno.